Po još uvijek nepotvrđenim rezultatima izbora u Tuzlanskom kantonu je pobjednik za sve nivoe vlasti SDA, slijede SDP i DF. Iako je pobjednička stranka u Tuzlanskom kantonu, SDA je izgubila člana predsjedništva koji je u ovom kantonu dobio manje glasova od Denisa Bećirovića. Kada je u pitanju Tuzlanski kanton, najbolje rezultate ostvarila je stranka Demokratske akcije, kako za državni i federalni nivo, tako i za Skupštinu Tuzlanskog kantona, slijede SDP, DF i Pokret Demokratske akcije. Pitali smo građane Tuzle koliko su zadovoljni ovakvim, još uvijek preliminarnim rezultatima. Kako na dolaze rezultati, da opet pobjednik. Hoćemo građansku državu, kanton, vidim SDA vodi uvjerljivo, a ove ostale strankice teško će uvući, jedno gleda SBB, na primjer, katastrofa, još neke stranke. Nadam se da će biti maš nešto bolje. Jesmo. Super su rezultate, ja, mi smo svi sretni. Ne bi omladna išla u dijasporu da nije za ove starije, oni se treba i sami o sebe povući, a u ovim izvorima smo zadovoljni. Prvi puta u historiji Bosne i Hercegovine izabran je Tuzlak za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Većina građana obradovana je pobjedom Denisa Bećirovića. Dobar, dobar. Ja sam ga i zaključio. Dobar, sigurno. To mi je drago čuti, imat ćemo neki napredak, ja se nadam i perspektivu bolju za nas omladince. Glasali smo za njega i nadamo se da će nam biti bolji. Ima ipak i onih koji nemaju velika očekivanja od Bećirovićevog izbora za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Za Komšića sam vas. Mislite da će nam biti bolje, jel? Jel mislite? Hoće li građanima biti bolje u četverogodišnjem mandatu pred nama, teško je prognozirati. Ukoliko uzmemo u obzir prethodne izborne cikluse i obećanja koja smo slušali i rezultate tih obećanja vidjeli, teško je očekivati.